Matijas Čago ima 31 godinu. Nakon 7 godina u Dinamu, danas je u mlađem bratu Modrih, Lokomotivi. U Hrvatskoj je već 12 godina, pa ima i državljanstvo i odlično govori jezik. Ipak, u srcu je ostao Kamerunac. A bilo, bit će mi žao, ono, i ako Kamerun pobjedi ili ako Hrvatska pobjedi. Ali, da budem iskren, volio bi da Kamerun pobjedi i da prođe ono isto u skupinu. Kao isto bi volio da Hrvatska prođe. A sad, moram biti iskren. Ali u obitelji Čago stvari su još kompliciranije. Supruga Hrvatica i dvije kćeri večeras će biti podijeljene. Ja mislim, u kući imam dvije ko navija za Hrvatska i jedna najmlađa navija za Kamerun. Sad ćemo vidjeti. Kad je stigao sa samo 19 godina, počeo je u Osijeku, u drugoj ligi, a onda se popeo sve do Dinama i kandidata za reprezentaciju. Prije 5 godina, tada je Matijas Čago imao 26 i bio je u naponu snage, igrao je u Dinamu, dobio je poziv za reprezentaciju Kameruna i to u velikom afričkom derbiju protiv Obale Bjelokosti. Ali bila je to njegova jedina utakmica. Izbornik je smijenjen, Čago zaboravljen, a njegov san o svjetskom prvenstvu ostaće neispunjen. Naravno da mi je žao, mislim, ako jedan igrač ne sanja ono, jedan dan ono, igrat na svjetsku prvenstvu, onda mislim, onda po mene nema šta ono, igrati nogomet. Večeras je optimist, ali misli da je Hrvatska u maloj prednosti, zbog jednog razloga. Imamo sjajne individualce na onu ekipu, ali naš problem je timski duh. Mi to nemamo. Da imamo to, bili bismo jako bolje. Hrvati i Kamerunci večera se sudaraju prvi put u povijesti, kao i nogometne emocije u obitelji Matijasa Čaga. Stipe Sladoljev, Al Jazeera, Zagreb.